na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, našu današnju gošću ste imali prilike slušati putem naših radio emisija kad smo promovirali kako učenici naše gimnazije, zahvaljujući njoj, imaju prilike učiti češki jezik. A ona je profesorica Sanja Musil. Dobro nam došli. Dobri den, srdečne vas zdravim, vas a vaše posluhače. Dziękuję za zavolanje do vaših radija, teri posluham často. Doufam, že ste me razumjeli, a te budu mluvit hrvatski. Ja mislim da smo razumjeli, ali možda da ipak ponovimo sve na hrvatskom. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Hvala vam što ste me pozvali u vaš radio, često ga slušam i slušam i vaše emisije, evo. Mi smo do sad dolazili kod vas u goste, napokon ste i vi kod nas u gostima. Evo Sanja, dok su vaši učenici zapravo bili na zasluženom ljetnom odmoru, vi ste vaše vrijeme proveli, evo ja ću reći, u školskim klupama. I vaša nastava je zapravo bila održana na jednom vrlo impresivnom mjestu i to u jednom dvorcu. Dakle, ispričat ćemo našim slušateljima kako ste proveli radno ovo ljeto i to mjesec danas ste boravili i učili u Češkoj. Pa evo, krenut ćemo redom. Kao prvo, kako ste se uopće odlučili da svoj zasluženi odmor zapravo provedete na edukaciji? Pa da, evo, bilo je to vrlo radno, ugodno s korisnim, međutim ja bih se prvo zahvalila mojoj savjetnici i jitki Stanja Brdar, koja me je prva uputila na taj ljetni češki tečaj u Podjebradiju, a Podjebrad je grad 60 km udaljen od Praga. Dakle, ona je bila na mom satu u gimnaziji Požega i predložila nakon nastave da evo usavršim, odnosno da nekako bolje i tečnije govorim češki jezik, a samim tim me je uputila da se javim Savezu Čeha, koji su onda stupili u kontakt sa veleposlanstvom Češke u Zagrebu i ja sam ispunila mnoge upitnike i kolegica i ja smo, kolegica Marina Li smo krenule iz Zagreba 22. srpnja prema Pragu gdje su nas oni srdačno i ugodno dočekali. Evo, rekla sam da ste nastavu zapravo imali u dvorcu, pa nam možete malo dočarati taj prostor? Svakako mogu, jer moje povjesničarsko oko je odmah primijetilo da se nastava održava u dvorcu i time sam bila jako impresionirana. Dvorac je prekrasan, smješten je u središtu Podjebradija, a inače Podjebradi su grad koji ima oko 15.000 stanovnika, jedan tihi miran grad s puno zelenila i svakako smo ga upoznavali od njegove povijesti pa i samog dvorca. Dakle, dvorac potječe iz 10. stoljeća i bio je u početku drvena tvrđava. Kasnije je pretvoren u kameni dvorac. Karlo IV. Ga je darovao obitelji Kunštat kao nasljedni posjed. Legenda kaže da je tamo rođeni kralj Juraj iz Podjebradija u 15. stoljeću. U njega je dolazi i Marija Terezija. Kasnije ga je u 19. stoljeću kupio bečki bankar, a on je tijekom 20. stoljeća doživio niz promjena. Dakle, u Drugom svjetskom ratu okupirali su ga nacisti. Mislim da je kratko čak bio i bolnica, nakon toga je bio srednja škola, a od nedavno, nisam točno pronašla podatak, u sklopu je Karlovog univerziteta iz Praga. Vrlo, vrlo impresivan i motivirajući prostor za učenje. Koliko vas je zapravo sudjelovalo u toj ljetnoj školi, zapravo i kako se vaša nastava odvijala? Sudjelovalo nas je 70-ak sudionika iz 22 zemlje. To je onako bilo vrlo lijepo, impresivno doživljaj kakav bih poželjala svakome, jer osjećati se tako svjetski među svim ljudima iz cijelog svijeta.
Bili smo podijeljeni u 5-6 skupina prema znanju češkog jezika, jer smo mi početkom srpnja dobili test koji smo ispunili i onda su nas oni tako razvrstali. Moja skupina je bila najjača i moram priznati da je nastava bila vrlo ozbiljno, zahtjevno organizirana, zahvaljujući odličnoj profesorici Stjepanki, koja nas je motivirala da što više učimo. Pisali smo zadaće, koncipirala je nastavu vrlo zanimljivo. Na neki način nas je zaokupila svojom neposrednošću i svojom taktikom rada. Prva dva tjedna imali smo nastavu od 8:30 s dva odmora, kojim smo mi vrlo željno očekivali kao pravi đaci, i trajala je 15:00 do 1:00. Nije bilo baš lako u to ljetno doba pohađati nastavu, no već sam spomenula da sam bila oduševljena organizacijom nastave i često smo pisali zadaće. Zahvaljujem se i mojoj cimerici koja je s lakoćom svladavala sve te zadaće, koja mi je pomogla i otkrila sve te zavrzlame oko deklinacija i prijedloga. Čestitam i na tom uspjehu biti u najjačoj grupi. Evo, imali ste na sreću priliku i kvalitetno iskoristiti vaše slobodno vrijeme, pa što ste sve uspjeli obići i što vas se nekako možda najviše dojmilo? Sve pohvale za organizaciju i za izlete i za organizaciju nastave. Ne znam odakle bih krenula, koliko smo toga doživjeli. Bili smo u različitim gradovima, pa evo ja mogu samo neke nabrojati gdje smo Pšerov nad Labem, jer Podjebradi i ostali gradovi leže na prekrasnoj rijeci Labi, pa smo bili u Lidicama, pa smo bili u Nikburgu, Kolinu, Pragu više puta. Nekad smo imali i sami smo se organizirale, kolegica Marina i Sanja, izlete, pa smo posjetili Galeriju Muha i Klementinu, prekrasnu knjižnicu. Ono što je možda jako bitno i što nikad ne bismo vidjeli, bili smo u Češkom radiju koji je slavio 100 godina radija, pa smo posjetili Kutnu Goru, prekrasnu katedralu Svete Barbare, pa u Melniku gdje je ušće Vltave i Labe, Čertove Hlave. I na kraju, što je bilo prekrasno, ušli smo u ministarstvo Češke gdje smo dobili uvjerenja, morali smo se lijepo obući i dobili smo uvjerenja da smo bili sudionici ljetnog tečaja češkog jezika u organizaciji Češke vlade. Na to sam vrlo ponosna i zahvalna što sam sudjelovala u takvoj značajnoj organizaciji. Evo, Sanja, vi na nastavi volite svoje učenike upoznavati sa češkom gastronomijom, pa smo i mi imali prilike kad smo dolazili u goste degustirati i slastice i posebne sokove. Jeste li sad imali prilike upoznati možda nešto novo, otkriti nekakve nove delicije? Da, naravno, svakako. Češka kuhinja temelji se na mesu, sosu i gustim juhama. Za doručak se obično servira hlebiček, to je kruh sa različitim vrstama salama i kuhanim jajem. Osim toga, tu su guste juhe, polovke, a najpoznatija je česnička sa bijelim lukom i sirovim jajem. Naravno, temelji se na mesu, pa smo probali sve vrste mesa, najčešće svinjetinu, svičkova na smetano, gdje to je jedna dinstana govedina prekrivena gustim kremastim sosom od korijena, peršina i mrkve. Još je prilivena, sos je onako ukrašen s brusnicom i šlagom. Vrlo lijepo izgleda i neobično, ali je vrlo ukusna. Pa smo probali naravno i moravski vrabec, koji je najpopularnije jelo od svinjskog mesa, uz kiseli kupus i knedle. Tu su vam različite omačke, govedina u paradajzu, pa pečeno mljeveno meso, dodana kriška slanine, luka s peršinom, pa rižek, to su šnicli u piletini, svinjski, opet s različitim prilozima. Evo, uživali smo u toj hrani, a naravno da smo to sve upotpunili sa izvrsnim češkim pivom, pa smo probali pilsner, staropramen, krušovice, crno, rezano itd. Piva su odlična i stvarno smo uživali i u hrani i u piću. A koliko će vam onda ova edukacija pomoći u vašem radu sad s vašim učenicima?
Naravno da će mi pomoći, jer ono što sam propustila možda studirajući, pa je bio veliki razmak u tom periodu kad se nisam bavila češkim jezikom, a jezik se mora obnavljati. Obnovila sam sve padeže, deklinacije, krenuli smo s različitim prijedlozima. Slušne primjere sam onako obnovila slušajući koliko razumijem ili ne razumijem. Puno je bilo tih materijala koje sam si skupila, ponijela da bih imala različite ideje za nastavu. Sve u svemu jedno veliko, lijepo iskustvo i pomoći će mi sad u kreiranju nastave za mojih 11 učenika koji imaju nastavu srijedom 8 sat. Mi ćemo ih naravno posjetiti i u ovoj školskoj godini kao što smo to činili i do sad. Evo i lagano se bližimo kraju našeg ugodnog druženja. Kako biste onda rezimirali tih mjesec dana ovako u nekoliko rečenica, malo teško pitanje ovako za kraj? Pa ovo je jedno lijepo iskustvo s izazovima koji su se otvarali tamo i kojima smo onako uživali. Posjetili smo niz gradova, družili smo se, možda bih akcent stavila na druženje sa svim tim ljudima. Onako je bilo impresivno kad se ujutro ustanete, pa kad jednu Brazilku u čajnoj kuhinji pozdravite sa dobre rano, jak se mate, jak ste vi spali i tako dalje. Ostaju neka trajna prijateljstva, dodiri. Još uvijek su mi u mislima nastava, svi ti ljudi s kojima smo se družili, plesali, odlazili na različita predavanja, slušali fonetiku češkog jezika. Nema nešto što bih ja sad posebno izdvojila, ali biti dio jedne velike skupine ljudi iz različitih vrsta zemalja je predivan osjećaj i preporučila bih svakome ako mu se pruži prilika da proba. U početku sam možda bila malo opterećena tim da ću biti među najstarijima, nikako. Od nas 70 sudionika, 20 ljudi, pretežno Amerikanaca, bilo je iznad 60 godina. Gospođa Margaret Supik je sjedila često pokraj mene dok smo sjedili u učionici i s njom sam rješavala sve te zadatke. Gospođa ima 80 godina i tako s lakoćom rješava češki i trudi se biti jedna od najboljih učenica. Njoj je to već druga godina pohađanja tečaja. Svaka čast, to je ono što nas godine ne smiju ograničavati i ako nas nešto zanima, želimo nešto novo savladati, izbrusiti nekakve vještine, evo, nema nikakvih granica, što bi se reklo. Treba se samo upustiti u to, skupiti malo hrabrosti i krenuti. Baš tako, evo, upravo tako je i bilo. S obzirom da je meni bilo predloženo, iskoristila sam taj trenutak i otišla u pradomovinu, uživala u svim mogućim ljepotama i izazovima. Evo, prije samog kraja još se htjela zahvaliti nizu ljudi koji su mi omogućili da sve to vidim i doživim. Tu su kolegice iz gimnazije, iz osnovne škole Kaptol, a prije svega htjela bih se zahvaliti i bivšoj ravnateljici, doktorici znanosti Vesni Vlašić, koja me je podržala prije 3 godine kad sam došla s tom idejom da pored slovačkog jezika našoj gimnaziji predaje se i češki, pa je ona poslala zahtjev u ministarstvo, to smo zajedno sačekali i kad je došla, evo, krenula sam u nove pobjede i izazove i stvarno nisam mislila kad sam to odlučila predavati da ću doživjeti takvu ljepotu, veselje i radost uz češki i svoje đake. I neka se ta ljepota i radost nastavi i u sljedećim školskim godinama. I evo samo za kraj, vaše đake i vas, naši slušatelji će imati prilike vidjeti, naime, Europski dan jezika je pred nama, puno zbivanja je u našoj šetališnoj zoni, naravno da ćete i vi biti tamo. Da, naravno, zajedno s kolegicama Dorom Bošković, koja predaje slovački jezik, i našom predsjednicom aktiva Mirjam Jurić, imat ćemo štand u pješačkoj zoni. Dođite, posjetite nas, otkrijte sve čari i ljepote slovačkog, češkog i latinskog jezika 26.9. kad se obilježava Europski dan jezika. Sanja, hvala puno, družit ćemo se još tijekom ove školske godine. Hvala što ste podijelili s nama vaša iskustva, što ste nam uspjeli prenijeti
puno toga što ste evo doživjeli na vašoj edukaciji i što reći osim poželjeti vam jednu sretnu, veselu i uspješnu školsku godinu. Pa svakako hvala. Naravno da ćete biti pozvani na Božićni domjenak i Uskrsni domjenak gdje ćemo obilježavati češke običaje, a vidimo se i 26.9. i hvala vam još jednom na pozivu u vašu emisiju. Nasledano, djekuji. Hvala puno. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo stanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.